Milost je ono što čini razliku između pravog kršćanstva i svih religija. Milost je nezaslužena naklonost, dok sve religije, a među njima i religijsko kršćanstvo, upućuju svoje sljedbenike na potrebu da svojim osobnim zaslugama pokažu i dokažu da zaslužuju Božju ljubav, zaslužuju Božju naklonost, pomoć i spasenje. No u pravom kršćanstvu Božja ljubav se ne zaslužuje, niti se Božja naklonost ne zaslužuje, niti se zaslužuje Božje spasenje. Ništa od toga nije naša zasluga. Sve to je dar Božje milosti svima nama ljudima, a ne zasluga naših pobožnih ili dobrih djela. Mi ne zaslužujemo niti Božju ljubav, niti njegovu milost, nego nam sve to Bog milostivo nudi još prije nego što postanemo svjesni da nam sve to treba u našem životu. Zato je milost ono što čini razliku između pravog kršćanstva i svih svjetskih religija, u koje ubrajamo i religijsko kršćanstvo, odnosno onakvo kršćanstvo koje je poprimilo sva obilježja ljudskih religija. O tome ćemo detaljnije razmišljati u ovom videu. Srdačan pozdrav. Moje ime je Tihomir Vranić, a naslov ovog videa glasi Milost čini pravo kršćanstvo različitim od svih religija. Često se ljudi pitaju po čemu se pravo kršćanstvo razlikuje od svih drugih religija. Za početak moramo znati da pravo kršćanstvo nije religija, jer religije su ljudske tvorevine, dok je pravo kršćanstvo Božja tvorevina. Tu razliku jasno vidimo na sljedećem prikazu. Vidimo da religije kreću od zemlje, dakle od ljudi, ka nebu i pokušavaju doprijeti do Boga svojim pobožnim djelima, svojim ritualima, ali ne uspijevaju, jer ljudi nikako ne mogu svojom religijskom pobožnošću dosegnuti nebo i Boga. Sa druge strane, Bog s neba pruža svoj savez ili zavjet svim ljudima koji prihvate uvjete tog saveza. Taj savez je savez vjere, savez života, savez ljubavi i on nam je prikazan u pravom kršćanstvu. Nažalost, tijekom stoljeća veliki dio kršćanstva je postao samo još jedna ljudska religija i poprimilo je sva obilježja ljudske religije. Zato treba razlikovati pravo kršćanstvo od religijskog kršćanstva. U ovom videu objasnit ću razliku između pravog kršćanstva s jedne strane i svih ljudskih religija s druge strane, i to će nam pomoći da uvidimo suštinsku razliku koja jasno razdjeljuje ono što je Božje od onoga što je ljudsko. U srži svih religija nalazi se strah, religijski strah, i zato je religijska pobožnost prvenstveno usmjerena na postupke koji imaju za cilj umilostiviti poganske bogove ili pravoga Boga koji je pogrešno shvaćen i neispravno prikazan u religijskom kršćanstvu. Na početku religijskog života svakog čovjeka nalazi se određena ceremonija, određena inicijacija, putem koje se postaje članom, sljedbenikom, odnosno pripadnikom religije. Što se ranije ta inicijacija dogodi, to je sigurnije da će dijete postati poslušan sljedbenik religije. Ona tako postaje njegova religija. U religijskom kršćanstvu ta inicijacija se obavlja krštenjem beba ili male djece, iako Biblija poznaje samo krštenje odraslih, odgovornih osoba, dok se kod poganskih naroda ta inicijacija odvija kroz nekakav mističan obred. I time počinje religijski život čovjeka, počinje njegov religijski put kojim ide cijelog svog života. Na tom putu sljedbenika vode religijski autoriteti, poučavaju ga,
upućuju na obrede i žrtve, poučavaju religijskim uvjerenjima i hrabre da ustraje na tom putu kako bi jednog dana svojim zaslugama dosegnuo, odnosno ostvario cilj te religijske prakse. Obično je to spasenje duše. No cijelim tim putem sljedbenik ide kroz život u strahu za vlastiti život i vlastito spasenje, jer niti u jednom trenutku svog života on nema nikakvu potvrdu da je prihvaćen, da je na dobrom putu, da je uspio umilostiviti Boga ili bogove, a životne nevolje i probleme shvaća kao ljutnju bogova, što pojačava njegov strah da neće uspjeti svojim religijskim naporima ostvariti cilj svoje pobožnosti. Na kraju života umire nesiguran po pitanju je li njegova pobožnost ostvarila svoj željeni cilj. Nitko mu to ne može garantirati, jamčiti, potvrditi. Živi sljedbenici se nadaju da oni koji su umrli, da su uspjeli postići cilj svojih religijskih napora, a potvrdu za to traže u spiritizmu, u kontaktu sa svijetom duhova i duša, ili u mistici od koje očekuju nadnaravnu potvrdu da su neki ljudi ostvarili cilj svoje pobožnosti i da to na neki način mogu obznaniti živima. Osim toga, sve religije formiraju određene dogme. To su vjerovanja u koja se ne smije sumnjati. I to treba potvrditi točnost i ispravnost uvjerenja koja sljedbenici prihvaćaju tijekom svog života. Tako djeluju sve religije, pa tako djeluje i religijsko kršćanstvo. Čovjek mora svojim pobožnim i dobrim djelima zaslužiti spasenje, milost i naklonost, ali nikada nema garanciju da je dovoljno postigao, dovoljno učinio. Tako da cijeli njegov život, dok prakticira svoju pobožnost, on nema mira i nema sigurnosti da je prihvaćen, niti da je učinio dovoljno da bi umilostivio Boga ili bogove. Zato je strah osnovno obilježje pobožnosti svih religijskih ljudi, ljudi koji pokušavaju umilostiviti Boga ili bogove putem religija. Ovo je slično našem obrazovnom sustavu na fakultetima. Da bi netko postao student, prvo mora proći prijemni ispit kojim postaje akademski građanin, odnosno student određenog fakulteta. To je njegova inicijacija ili ulazak u svijet studenata. A zatim su pred njim studentske obveze i ispiti koje mora položiti kako bi ostvario cilj svojeg studiranja, diplomu o završenom studiju. Cijelim tim putem, kroz više godina, student mora vrijedno učiti, izvršavati svoje studentske obveze, polagati ispite, a da cijelo to vrijeme on nema jamstvo da će na kraju uspješno završiti svoj studij. Cijelo to vrijeme studiranja prožeto je strahom od neuspjeha, grčem koji se pojačava kada naiđe na teže ispite i veće probleme u svom studiranju. Nema garancije da će završiti, nema jamstva da će ostvariti svoj cilj. I tek na kraju studija, kada položi sve ispite i izvrši sve svoje obveze, student prima zasluženu diplomu. On ju je zaslužio svojim radom, trudom, angažmanom. Zato je ovo slika i religija. Religije uvjeravaju svoje sljedbenike da moraju, nakon inicijacije, uložiti sav svoj trud i napor kako bi mučno i teško gradili svoje spasenje bez ikakve garancije da će u tome biti uspješni, pa se zato pouzdaju u pomoć i posredovanje raznih posrednika koji bi ih trebali zastupati i zagovarati pred Bogom. Zato religije imaju razvijen cijeli sustav posrednika između Boga i ljudi, dok pravo kršćanstvo ima samo jednog posrednika, Isusa Krista. U prvoj poslanici Timoteju čitamo: jedan je Bog, jedan je posrednik između Boga i ljudi, čovjek Krist Isus koji dade samog sebe kao otkup mjesto svih. U religijskom kršćanstvu najčešće se uzdiže Marija, Isusova majka,
kao posrednik između Boga i ljudi, što je potpuno pogrešno i biblijski neprihvatljivo. Marija nije nikakav posrednik, nego je to samo i jedino Isus Krist. To je Božja i biblijska istina. No, religiozan čovjek je pogrešno učen da postoje mnogi posrednici koji bi mu trebali pomoći da ostvari cilj svoje pobožnosti. No, čak ni uz uvjerenje u pomoć mnogih posrednika, čovjek nema jamstvo da će ga Bog prihvatiti i da će njegova pobožnost ostvariti očekivani cilj. Zato su strah i nesigurnost stalni pratitelji religijske pobožnosti. No, nasuprot tome stoji pravi Bog i njegova milost. Tu je priča potpuno drugačija. Božja milost je ta koja čini razliku. I zato pravo kršćanstvo u naš život ne donosi strah, nego neizrecivu radost. Kao prvo, nije čovjek taj koji prvi kreće u traženje pravoga Boga, budući da je pravi Bog čovjeku dalek, stran i nepoznat, pa je to razlog radi kojega pravi Bog prvi poduzima korak ka čovjeku. Budući da Bog poznaje naša srca, odnosno naš našu iskrenost i poštenje u traganju za istinom i dobrotom, on tada usmjerava takvog čovjeka ka pravoj istini koju ne može naći niti u jednoj ljudskoj religiji. Bog tada objavljuje svoju istinu takvom čovjeku. Objavljuje kroz propovijedanje drugih ljudi koji su već spoznali tu pravu istinu ranije, ili kroz čitanje Biblije koja je Božja objavljena istina. Vjera dolazi od propovijedanja riječi Kristove, pišu u poslanici Rimljanima. To je način kako čovjek koji je do tada bio religiozan, odnosno bio je sljedbenik religije ili je čak bio ateist, dolazi u kontakt s pravom istinom i ta istina ima toliku moć i utjecaj da ona može izvršiti suštinsku promjenu u čovjekovom životu i u njegovoj pobožnosti. Kada religijski čovjek otvori Bibliju i počne u njoj spoznavati pravu istinu, ili kada sluša tu istinu kroz propovijedanje ljudi koji su ju već ranije spoznali, u njegovom srcu se počinju javljati suštinski bitna pitanja za njegov život i za njegovo spasenje. U njegovom umu se na temelju spoznaje prave istine, biblijske istine, događa ključna promjena koja ga počinje usmjeravati na pravi put spasenja, na put Božje milosti. Spoznavši da je spasenje samo Božjom milošću, čovjek postaje svjestan da ga njegova pobožna i dobra djela nikako ne mogu spasiti, jer on Bogu nije dužan svoja pobožna i dobra djela, nego je dužan svoj život. Mora umrijeti vječnom smrću da bi njegov moralni dug prema Bogu bio plaćen. No, tada je mrtav za vječnost. Ta spoznaja ga šokira i rađa u njemu pitanja. Pa zašto se ja trudim zaslužiti Božju naklonost i spasenje, kada ja to nikako ne mogu postići svojim pobožnim naporima? Zašto sam pogrešno naučen ili naučena da se pouzdam u svoja pobožna djela i svoju religiju po pitanju mog spasenja, kada niti jedna religija me ne može pomiriti sa Bogom koji je svet i moralan? Ta pitanja vode čovjeka ponovno ka Bibliji i njenim istinama kako bi u njima pronašao odgovore i na ova pitanja. I tada Bog mu kroz svoju istinu objašnjava što je zapravo Božja milost i kako ona djeluje u životu čovjeka. Da bi grešnikov moralni dug prema Bogu bio plaćen, on mora osobno umrijeti za svoje grijehe i tada je platio njihovu cijenu. Ali time je on mrtav za vječnost i nije postigao spasenje. Pravični Bog to zna, pa zato on i svoje ljubavi koju ima prema svima nama nudi svakome od nas spasenje milošću, spasenje koje ničime nismo zaslužili. U čemu se sastoji to spasenje milošću? Sastoji se od toga da jedna od 3 božanske osobe napušta nebo i postaje čovjekom kojega mi nazivamo Isus Krist.
On je postao čovjekom kako bi nam svojim savršeno pravednim i moralnim životom pokazao kakav život Bog očekuje od čovjeka, a zatim se on, koji nikada nije učinio niti jedan grijeh i zato je savršeno pravedan i moralan, on se dragovoljno žrtvuje za nas i umire takvom smrću koja je plaća za grijehe svih ljudi koji su ikada živjeli na ovoj planeti, pa tako i za moje i za tvoje grijehe. No nakon smrti i polaganja u grob, on je uskrsnuo iz smrti u život, te je uznesen na nebo da tamo bude savršeni posrednik između Boga i ljudi, jedini posrednik. Kada religiozan čovjek spozna ove biblijske istine, tada se u njegovom umu počinju rađati nova pitanja i novi zaključci. Zar je moguće da je cijena mojih grijeha toliko velika da je plaća za njih smrt? Znači, ja moram umrijeti vječnom smrću i tek tada je cijena mojih grijeha plaćena. Tako kaže Biblija. Ali da ja ne bih umro za cijelu vječnost, Bog je pokazao svoju dobrotu i ljubav koju ima prema meni i on je platio cijenu mojih grijeha. Pa Boga se zapravo ne trebam bojati, nego mu trebam biti zahvalan, odnosno zahvalna. To mi je pokazao kroz svoju ljubav i dobrotu. Pa zar mu onda ja neću odgovoriti mojom ljubavlju i poslušnošću? Što ja zapravo trebam činiti sada sa svoje strane kako bi pokazao da cijenim i poštujem to spasenje koje Bog čini za mene? Budući da sada znam kako ne mogu ni na koji način postići spasenje svojim pobožnim i dobrim djelima, svojom religioznošću i svojim religijskim naporima, nego u potpunosti ovisim o Božoj milosti i dobroti, što ja zapravo sada trebam činiti da bih ostao i živio u toj milosti? I tada se ponovno kroz biblijske istine grešnika upućuje što treba činiti. Pokajte se i obratite. Poruka je Biblije svim grešnicima. Dakle, prvi korak koji čovjek može i treba učiniti je pokajanje. A što zapravo čovjeka navodi na pravo pokajanje? U religijskom kršćanstvu će nam reći da bi se pokajao, razmišljaj o paklu. Razmisli što znači vječno se mučiti u paklu, dok te vatra prži i prži i prži kroz cijelu vječnost, pa ćeš se onda lako pokajati za svoje grijehe. Tako čovjekov strah, koji je stalan pratilac religijskog čovjeka, i ovdje biva predstavljen kao glavni pokretač i motiv za pokajanje. No to je potpuni promašaj. Nitko se nikada nije pokajao na ispravan način tako što je razmišljao o paklu s vječnim mukama, za koji moramo znati da je čista izmišljotina religijskog kršćanstva. Dakle, ne postoji pakao s vječnim mukama. Biblija nam otkriva pravi način pokajanja. U poslanici Rimljanima piše: zar ne znaš da te dobrota Božja hoće voditi ka pokajanju? Iz navedenog biblijskog teksta jasno vidimo da jedini ispravan način na koji grešnik može doći u ispravno pokajanje jest zapravo spoznaja Božje dobrote, a ne spoznaja, pod navodnicima, izmišljenog pakla s vječnim mukama. To nikada nikoga nije dovelo do pravog pokajanja, jer jedini ispravan motiv za pokajanje nije strah, nego su to Božja ljubav i Božja dobrota. Je li vam sada jasno kako nas religije, pa tako i religijsko kršćanstvo, nikada ne mogu dovesti do pravilnog postupanja prema Bogu? To smo vidjeli sada na primjeru pokajanja. Za religije strah je jedino legitimno sredstvo da nas uputi ka pobožnosti, ka Bogu. Sa druge strane, pravo kršćanstvo, koje je utemeljeno isključivo na Bibliji kao Božoj objavljenoj istini, uputit će vas na sve ono što je ispravno, što je Bogu po volji, u ovom slučaju na pravilno pokajanje. Nitko nikada se nije pokajao na pravi način, tako što je strah od Boga
zavladao njegovim srcem. Ne, pravo pokajanje se događa onda kada našim srcem zavlada spoznaja koliko je Bog dobar, koliko je Bog divan. On nije morao ništa poduzeti po pitanju našeg spasenja od naših grijeha. Svi mi jasno zaslužujemo vječnu smrt. Zaslužujemo prestati postojati zauvijek, jer našim grešnim životima mi nikako ne zaslužujemo živjeti vječno. To je razlog radi kojega je Bog Adama i Evu udaljio iz Edenskog vrta, kako ne bi mogli vječno živjeti kao grešnici. To je stvar pravde. Ali osim što je Bog pravda, on je istovremeno i ljubav. I zato je svim grešnicima, pa tako i meni i tebi, iskazao nezasluženu naklonost koju zovemo milost kroz Isusa Krista raspetog na križu Golgote, koji je tu platio cijenu grijeha svih nas ljudi. Svima je omogućeno da budu spašeni od kazne za njihove grijehe, te da dobiju od Boga milostivi dar spasenja, vječni život. Život koji nema kraj. Život u vječnoj zajednici s Bogom ljubavi i dobrote. To je ta spoznaja koja grešnika vodi na jedino pravo pokajanje. Jedino Božja dobrota vodi na pravo pokajanje, a ne religijski strah od pakla s vječnim mukama. I kada grešnik koji je do jučer drhtao zbog straha od vječnog pakla, sada ovo spozna i prihvati pravu istinu, Božju istinu, on tada pada na svoja koljena i priznaje svetom i dobrome Bogu svoje grijehe. U njegovoj glavi se promijenila slika o Bogu i on ga više ne vidi kao mučitelja koji prijeti vječnim paklom, nego ga vidi kao oca punog ljubavi koji čini sve da bi spasio svoje izgubljeno dijete. Zato grešnik sada priznaje takvom dobrom Bogu svoju nesvetost i nemoralnost svog grešnog života koji stvarno zaslužuje vječnu smrt. Zaslužuje prestanak postojanja zauvijek. Ali poučen Božje milosti, koja mu je nezasluženo iskazana kroz dobrotu Božju po Isusu Kristu, on priznaje svoje grijehe Bogu, kaje se za to što je takav kakav jest i moli dobrog Boga za oprost učinjenih grijeha, ali i vapi za pomoć i promjenu u životu, jer se ne može nikako sam osloboditi tog ropstva u kojem živi od svog rođenja. I tu, u podnožju križa na kojem je raspet Isus Krist, što čovjek gleda vjerom, a ne tako da bi pao pod nekakav materijalni križ ili nekakvo raspelo, nego on jednostavno svojim mislima kao da je u podnožju križa Kristovog. Čovjek tada postiže pravo pokajanje i oprost svojih grijeha. No ne samo to, nego tu u podnožju križa čovjek biva prihvaćen od Boga, prihvaćen u Božju obitelj, prihvaćen i biva nazvan Sin Božji ili Kćer Božja. To se postiže vjerom. I ti osobno to možeš postići tvojom vjerom. Vjerom povjerenja i predanja Bogu, za kojega je konačno čovjek shvatio da je on ljubav i dobrota, a ne strašni mučitelj. Vjerom koja predstavlja zajednicu s Kristom. Jer vjera znači Isus i ja zajedno. I što sada slijedi? Nakon pokajanja, a pokajanje je priznanje grijeha i žaljenje zbog njih, Bog pokajnika sada vodi na obraćenje. To je promjena smjera života. Zato ga Bog sada upućuje na krštenje, odnosno na rođenje od vode i Svetoga Duha, kako bi čovjek sada mogao započeti jedan sasvim novi život, pravi kršćanski život u pravednosti i moralnosti po vjeri. Bog nam ne nudi bolji život, ne nudi nam bolju verziju našeg starog života. No moramo znati da je u posljednje vrijeme popularno govoriti o tome da čovjek treba postati najbolja verzija sebe. No na to nas pozivaju ljudi, a ne Bog. Bog nam nudi nešto neusporedivo bolje. On nam svima nudi novi život, drugačiji život,
život koji je slobodan od ropstva grijehu, život u stalnoj zajednici s Kristom. Dakle, od tog trenutka čovjek više ne ide sam kroz život, nego u zajednici s Kristom, svojim spasiteljem i svojim učiteljem. Sada je prihvaćen od Boga ne temeljem svojih pobožnih zasluga, sada zna da ih on nema pred Bogom, nego biva prihvaćen na temelju svoje osobne vjere po Božjoj milosti. Vjere koja priznaje svoju osobnu nemoć da sam pobjedi grijeh i zlo, pa se zato s povjerenjem predaje Bogu u savez, da bi u zajednici s njim bio pobjednik nad grijehom i zlom u svom životu. Vjera čini da je odmah prihvaćen od Boga, prihvaćen u Božju obitelj. Po tome se pravo kršćanstvo razlikuje od svih religija. Čovjek odmah na početku svog kršćanskog života biva prihvaćen od Boga, a ne tek na kraju. Za njega odmah počinje novi život u zajednici s Kristom. Mi ne moramo čekati kraj našeg života da bismo tek tada bili u Kristu, da bismo tek tada imali vječni život. Ne. Apostol Ivan 2 puta u svojim spisima naglašava da imati Krista znači imati vječni život. Čitamo u Ivanovom evanđelju 3:36. Tko vjeruje u Sina ima život vječni, a tko ne vjeruje Sinu neće vidjeti života, već gnjev Božji ostaje na njemu. I u 1. Ivanovoj poslanici u 5. poglavlju čitamo: Bog nam je dao vječni život i taj je život u njegovu Sinu. Tko ima Sina, ima život. Tko nema Sina Božjega, nema života. Ovo pišem vama koji vjerujete u ime Sina Božjega, da znate da imate vječni život. Vidimo da je vječni život u Isusu Kristu i da zato danas imati Krista znači danas imati vječni život, imati ga sad. No ono što nam Biblija dalje kaže je to da će neprijatelj, odnosno Sotona, učiniti sve što može da bi nas odvojio od Krista, a tako i od vječnog života, da bismo izgubili to što imamo vjerom danas. Naša je sigurnost i pobjeda u toj borbi jedino u zajednici s Kristom. Isus je jasno rekao: bez mene ne možete ništa učiniti. Dakle, kršćanski život se nakon obraćenja i novog rođenja od vode i Svetoga Duha mora nastaviti u toj spasonosnoj zajednici s Kristom. Život u pravednosti po vjeri, moralan i posvećen život. I svaki dan tog novog života za vjernika je borba da ostane u zajednici s Kristom. To se u potpunosti razlikuje od onoga što vjeruje velika većina kršćana danas, a to je da smo nakon prihvaćanja Isusa i dalje ostali robovi grijeha, da i dalje imamo grešnu prirodu, samo što sada imamo i Krista. Dakle, prema tom uvjerenju, mi smo i dalje u grijehu, ali imamo Isusa s nama. Takva konstrukcija ne postoji u Bibliji. Takva ideja je strana Bibliji. To nije biblijska istina, nego ljudsko uvjerenje, pogrešno uvjerenje. Biblija nas jasno poučava da mi nakon obraćenja nismo više u grijehu, nego smo sada u Kristu. Na primjer, apostol Pavao kaže: mi koji umresmo grijehu, kako da još živimo u njemu? A apostol Ivan kaže: tko god ostaje u grijehu, njega, dakle Isusa, nije ni vidio, ni upoznao. Dakle, nema niti govora da onaj tko ostaje u grijehu, da je Isus sada s njim. Ivan jasno kaže da takav čovjek nikada nije upoznao Krista, a kamoli da je Isus sada s njim. Čak sam čuo i tumačenje da vjernici i dalje imaju grešnu prirodu, ali da sada donose odluke mimo nje. Ni to nije biblijska istina. To je također ljudska konstrukcija, ljudsko razumijevanje. Isus nam nudi slobodu od ropstva grijehu, a to uključuje i grešnu prirodu, odnosno, kako Biblija kaže, grešno srce, a ne ropstvo
u kojem će on djelovati u nama mimo naše prirode. Ne. Isus nam daruje novu prirodu, novo srce. O tome Biblija potpuno jasno govori. No više o tome u nekom od sljedećih videa. Ono što Biblija jasno poučava je sljedeće. Naša borba je usmjerena na to da ostanemo u Kristu koji nas je već prihvatio. Dakle, samo je u Kristu sigurnost spasenja i vječnog života. Ne mogu dovoljno naglasiti ovu kršćansku potrebu da pravi vjernici trebaju ostati u Kristu da bi Krist ostao u njima. Isus je to rekao ovim riječima: ostanite u meni i ja ću ostati u vama. Dok živi kao vjernik, čovjek dalje napreduje u spoznaji biblijskih istina, ali i u izgradnji posvećenog i moralnog karaktera. Dakle, vidljivi rezultat tog ostajanja u Kristu je rađanje duhovnog roda, odnosno izgradnja posvećenog kršćanskog karaktera. Isus je rekao: tko ostaje u meni i ja u njemu, taj rodi mnogo roda, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Dakle, kod onog vjernika koji ostaje u Kristu, u njemu, odnosno u njegovom karakteru, se radom Svetoga Duha izgrađuje i razvija posvećen karakter kao skup posvećenih osobina, što je dokaz da smo živi u Kristu, a ne mrtvi u grijehu. Istovremeno s tim rastom odvijaju se i kršćanske borbe protiv zla koje nas želi nadvladati i vratiti u ropstvo grijehu, želi nas odvojiti od Krista. Zato Pavao kaže da ne postoji ništa na ovom svijetu što bi njega, a ne bi trebalo niti nas, moglo odvojiti od Krista. Čitamo o tome u poslanici Rimljanima. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Ali u svemu ovome sjajno pobjeđujemo po onome koji nas je ljubio. Dakle, iako postoje nevolje i problemi s kojima ćemo se susretati, ipak na cijelom tom kršćanskom putu mi ne moramo strahovati jesmo li prihvaćeni od Boga, jer nas je Bog prihvatio već na samom početku našeg pravog kršćanskog života. Prihvatio u Isusu Kristu, našem Spasitelju. I odmah zatim nas je nanovo rodio od vode i Svetoga Duha za novi život u pravednosti i moralnosti po vjeri. Zato se sada svim svojim znanjem, snagama, sposobnostima posvećujemo življenju u moralnosti, pravednosti i posvećenosti po vjeri kako bi naš napredak bio očit i vidljiv. Bog nas oblači u kršćansku ratnu, odnosno bojnu opremu, a to su istina, vjera, pravednost, nada, evanđelje, riječ Božja i molitva, o čemu čitamo u Efežanima u 6. poglavlju, kako bismo se odupirali đavolskim napadima na našu vjeru i uspješno ostali u zajednici vjere s Kristom. I tako živimo i napredujemo u svom kršćanskom životu zahvaljujući Božoj divnoj milosti i pomoći. Ne živimo za to vrijeme u strahu, nego živimo u ljubavi. U Bibliji jasno piše: u ljubavi nema straha. Naprotiv, savršena ljubav isključuje strah, jer strah pretpostavlja kaznu. Ne živimo u strahu od Boga, nego na njegovu divnu milostivu ljubav odgovaramo našom ljubavlju, a to ne znači da odgovaramo samo našim osjećajima prema njemu, nego još više odgovaramo našim osobnim posvećenjem, poslušnošću njegovoj objavljenoj volji, te proslavljanjem njega za njegovu divnu i milostivu ljubav koju ima prema svima nama. No moramo znati da na tom kršćanskom putu mi možemo i pasti, a to znači pogriješiti, ali znači čak i zgriješiti, učiniti grijeh. To nam je jasno rečeno u Bibliji.
Na zemlji nema pravednika koji čineći dobro ne bi nikada sagriješio. Mi nismo savršeni kada prihvatimo Krista i dok živimo u tom dobrom životu, ipak se može dogoditi i da pogriješimo, ali nažalost ponekad će se dogoditi i da zgriješimo. No u Isusu Kristu imamo oprost i tih grijeha, te u zajednici s njim nastavljamo dalje putem vječnog života. Sve zahvaljujući divnoj Božoj milosti i dobroti koji nas vode sigurnim putem u vječni život. Po tome se pravo kršćanstvo razlikuje od svih religija ovoga svijeta, ali čak i od religijskog kršćanstva koje ne poučava ljude pravoj istini, niti ih vodi dobrim putem prema Isusu Kristu i vječnom spasenju. Božja milost čini razliku. Neka to bude iskustvo u tvom osobnom životu. Samo Božja ljubav te može privući k njemu. A kako će te privući ako si sljedbenik poganskih religija ili religijskog kršćanstva koji imaju potpuno pogrešnu sliku o Bogu i predstavljaju ga kao vječnog mučitelja ili kao osvetoljubivog i hirovitog? Nikako te to neće privući k Bogu, nego će te tjerati da ga se kloniš, da nemaš posla s njim i da svoje spasenje prepustiš nekome drugome, na primjer crkvi ili kršćanskoj religiji, nekome tko sebe predstavlja posrednikom do takvog opasnog Boga. Zato su religije svojim pogrešnim i iskrivljenim slikama o pravome Bogu glavna prepreka ljudima da bi upoznali pravoga Boga i njegovu istinu, dobrotu i milost koji nas jedini mogu uputiti na pravo spasenje i na vječni život. Zato otvorimo naše Biblije, čitajmo i proučavajmo njene svete istine kako bismo upoznali dobrog, milosrdnog i ljubavi punog Boga koji je sišao s neba kako bi nas spasio od naših grijeha, ali i nanovo rodio za život u vječnoj zajednici s njim. Želim ti da spoznaš pravu istinu, onu biblijsku istinu, i da te spoznaja te Božje milosti, dobrote i ljubavi dovede do pravog pokajanja, a zatim i do priznanja i ostavljanja tvojih grijeha u kojima si ranije živio ili živjela. Neka te milost i dobrota Božja vode ka Isusu Kristu da bi ga prihvatio, odnosno prihvatila vjerom, kako bi živio ili živjela novim životom u zajednici vjere s Kristom. Apostol Pavao to je rekao riječima: milošću sam Božjom to što jesam. To nalazimo zapisano u 1. Korinčanima 15:10. I ti možeš sva ova dobra u svom životu postići samo milošću Božjom. Neka to bude tvoje osobno iskustvo i svjedočanstvo tvoje vjere. Srdačan pozdrav i obilje Božjih blagoslova ti želim.